U posjeti Bosni i Hercegovini boravi palestinski muftija imam Mešdžida Al-Aqsa Muhammed Ahmed Hussein. Komentirajući stanje u Palestini, kazao je kako je veoma teško da Izraelci napadaju palestinski narod i sve što je palestinsko, uključujući i džamije. Al-Aqsa je centar konstantnih izraelsko-palestinskih napetosti i sukoba. U posjeti Sarajevu imam Mešdžida Al-Aqsa izjavio je kako okupatori neprekidno napadaju Palestince, ali i samu džamiju. Trenutna situacija u Palestini je teška. Postoji izraelska okupacija i postoji vrlo ružan odnos okupatora prema palestinskom narodu i prema svim elementima koji su palestinski, kao što su islamske bogomolje, džamija Al-Aqsa. U Al-Aqsu stalno provaljuju, stalno je napadaju okupatorske snage i ekstremisti. Muftija je posjetio rijaset islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje je sa Reisul Ulemom Huseinom Efendijom Kavazovićem razgovarao o humanitarnim, obrazovnim i drugim pitanjima muslimana u Palestini kao i u Bosni i Hercegovini. Svi muslimani u Bosni i Hercegovini imaju posebne osjećaje naspram palestinskog pitanja, naspram palestinskog naroda, ali posebno naravno naspram Mešdžidu Al-Aqsa, odnosno jedne od naše prvih muslimanskih kibli. Zbog toga smo danas sretni da je muftija ovdje među nama. Muftija je posjetio i Fakultet islamskih nauka u Sarajevu, gdje je održao predavanje o islamu u Palestini i izazovima sa kojima se Palestinci muslimani suočavaju. Ovo je rijetka prilika, ne događa se kod nas ni u pola stoljeća. Posljednja posjeta ovoj kući bila je emira Šeki Barstana prije Drugoga svjetskog rata. Palestinski muftija će u narednim danima posjetiti Zenički i Mostarski muftiluk i Srebrenicu. Na kraju posjete će biti upriličen sastanak u Međureligijskom vijeću Bosne i Hercegovine i predsjedništvu Bosne i Hercegovine.